Dobro večer, dragi Imoćani, Imoćanke, prijatelji. Evo, želim vas večeras sve pozdraviti u ime grada Imotskoga, svih mojih suradnika i ljudi koji su radili na ovome projektu, odnosno na ovome događaju obilježavanja ili proslave Božića u našem gradu po prvi put. Nadam se da ovaj program koji smo pripremili će zadovoljiti sve vas kroz ovo vrijeme Božića, jer Božić je vrijeme, evo, blagoslova, vrijeme obitelji, ljubavi, zajedništva. Pa želim vam svima čestit sretan Božić i obilje Božijeg blagoslova. Evo, i otvara naravno ovaj Božićni sajam. Hvala. Cesarice, svete dive Marije.